Molimo se. Gospodine, po spomenu Svete Marije pričestili smo se o tajstvom odkupljenja. Molimo te, daj nam puninu svoje milosti, da iskusimo Tvoje spasenje po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, Ti si 3 dana počivao u grobu i tako posvetio grobove svih koji u Te vjeruju. Otada ova počivališta ljudskih tijela bude i nadu u uskrsnuće. Podaj milostivo da sluga Tvoj Don Radovan u ovom grobu počiva snom mira do onoga dana kada ga Ti, koji si uskrsnuće i život, uskrisiš i obasjaš, te u sjaju Tvoga lica u nebu gleda svjetlost vječnu. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Blagoslovi Gospodine Bog.
Bože, koji si slugu svoga Radovana pozvao da bude dionik svećeništva Krista, Sina Tvoga, i revnuje za spas neumrlih duša, te vjernost svom pozivu posvjedoči mučeničkom smrću, daj da po njegovu primjeru hrabro ispovjedamo vjeru u Krista Gospodina i životom je svjedočimo, te zavrijedimo vijenac vječne slave. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Poštovani oče, nadbiskupe, svećenici, redovnici, redovnice i jedni kuće Božji, ovo je dan što ga učini Bog u svojoj božanskoj providnosti i ljubavi. Stoga večeras naša zahvalna molitva usmjerena je najprije nebesna. Veliki je i čudesan naš Bog u svojim izabranima i svetima, u tolikim svjedocima vjere, koje izvodi i poput svjetionika postavlja na putu vjere kroz cijelu povijest. Večeras, na ovome našem neretvanskome kartu, na početku trodnevnice i slavlja one koja bijaše najvjernija učenica i svjedokinja Božje ljubavi, blažena djevica Marija, koju ovdje vjerni Bog već stoljećima časti i slavi kao Gospod Karama. Učinili smo gestu ljubavi i gestu vjere. Prema Radovanu Jerkoviću, svećeniku, mučeniku, sinu ove župe i neretvanskoga kraja. Cijeli njegov život bio je povezan s Gospom, od rođenja do mučeničke smrti. Rođen na blagdan Gospe od žalosti, ovdje u ovoj Gospinoj crkvi je kršten, ovdje je učio prve korake vjere, ovdje je slavio svoju mladu misu, ovdje je zaželio počinuti nakon smrti. Tuda počivam u sredini moje Neretve, koju sam uvijek najviše ljubio i kojoj sam želio mnoga dobra učiniti. Neizmjerne rade ljubio crkvu, svoju Neretvu i svoj narod. Iz te ljubavi plonio je toku života, nerazumijevanja, od onih koji samo ljudskom mjerom mjere jučer koji danas. Iskusio je zajedno s tolikim sinovima i kćerima svoga naroda zloču bezbožnoga komunizma, progon ljudskog licemjerja i dvoličnosti, lažnih svjedočenja, mučenja, logora, sve do krvi. Iskusio je zajedno s nama i još gore, naviknutu šutnju dugu pola stoljeća. Sramotnu šutnju onih koji su se ogrnili lažnim mirom sve do dana današnjega. Nažalost, ime ovoga intelektualca, povjesničara, pisca i nadasve katoličkog svećenika i rodoljuba nećemo naći u imenima naših ulica, naših trgova, škola i javnih ustanova. A do rade i danas u svojoj ljudskoj skromnosti i svećeničkoj veličini raširenih ruku grli svoj vjernički put, grli svoju Neretvu. Stoga na poseban način hvala vama, dragi Vranjičani, koji nakon 63 godine od mučeničke smrti do Radovana u živoj svijesti i uspomeni nosite svog ljubljenog župnika. Toliki su među vama i pismeno i usmeno posvjedočili o svećeničkoj i vjerničkoj hrabrosti, ali o zlu, koje je boreći se protiv istine splelo mrežu oko njegova života.
Neka ovo današnje slavlje na Bagaloviću bude poticaj svima onima koji su pozvani da još više približe život ovoga svjedoka vjere i tolikih drugih iz našega naroda vjerničkoga. Jer samo ovakvi nose povijest i povijest pamti njihova imena zapisana tamo, odakle ih nikakva sila ni ljudska ideologija ne može iscrpnuti. Zapisani u srcima vjerničkoga puka, a mi vjerni puk Božji u svojim potrebama duhovnim i tjelesnim, molitvom ćemo se utjecati ovome svjedoku vjere i slaviti trojedinoga Boga. Još jednom, hvala od srca vama, oče nadbiskupe, hvala braći svećenicima Neretvanskog dekanata, ovdje zajedno s našim dekanom, hvala Ivanu župniku Hranica koji je došao sa svojim županjima ovdje večeras biti s nama. Svima vama hvala koji ste pjesmom i molitvom večeras ovdje združeni u jedno i svjedočite ljepotu kršćanskog zajedništva. Mnogo je ovdje uputkao svoj doprinos ovih dana. Neka Božja ljubav i blizina bude nagrada za sve učinjeno. Još jedno od srca vam velika hvala. Mi sutra ovdje nastavljamo drugu večer trodnevnice naše Gospel Karka, 18:30 je pobožnost Svete Krunice, a potom ćemo slaviti Svetu misu koju će slaviti Franiko Prvić, župnik župe Staševica, a pod misom će pjevati pučki pjevači župa našega Neretvanskog dekanata. Dom Rade ponos svojih Jerkovića, ponos Bagalovića, naše Splitsko-makarske nadbiskupije i Domovinske crkve doista je proslavio Gospodina i svima nama jest na diku, jer ovaj poraženi postaje pobjednik u vječnosti. I ovaj svjedok vjere u godini vjere neka svima nama ojača našu vjeru, to blago koje imamo, to zašto se život daje, to što nas nosi kroz poteškoće. Kako do Rade reče, ove svoje poteškoće koje susrećem i živim, ne želim da me udalje od nebeske slave. Jer što je 50 godina ovdje života prema vječnosti? Upravo tako je stavio. Što je 50 godina trpljenja prema vječnosti? Kao da je znao da će samo 50 godina živjeti ovdje. Braćo svećenici, on je za nas jedna otvorena knjiga gdje možemo razumjeti sebe, svoje radosti, svoje žalosti, uspjehe, neuspjehe, svoje dvojbe. Brat nam je, svećenici smo. I neka ono što je on želio, ovaj naš narod hrvatski, da ima najveće blago, a najveće blago jesu dobri, idealni svećenici u svom narodu. Blago su i mladi na različitim poljima koji su potrebni ovom kraju i ovom društvu. I tebi, oče i majko, neka ovaj uzorni, ljudski, svećenički, vjernički život bude ohrabrenje u tvojoj vjeri, jer preko njega i ovakvih evanđelja nam je blizu i lijepo. Vjera je život, snaga, vjera je bogatstvo. I neka i večeras ovo bude u nama svima jedno veliko ohrabrenje. Zamolit ćemo Božji blagoslov. Gospodin s vama. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je naša
naša u imenu Gospodina, koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio nas svemogući Bog,